Skoro, skoro, pa svi. Tako je, jesu, zdravi su, siti su, sunce, more, evo i danas nam je sunce, pa vezano uz ovaj razgovor prije ja predlažem jednu šetnju. Zadrom ima se gdje šetati. Bura nam je popustila, pa jutro se od 4 sata za sav promet otvorena dionica autoceste između Maslenice i Svetog Roka, ali ipak vozi se uz ograničenje brzine od 40 km/h. Bura srećom nije omela održavanje Biograd Boat Showa, najvećeg sajma plovila u istočnoj Europi. Sajam je završio sinoć, a bio je rekordan i po broju izlagača i plovila. A doplovila je do nas posljednjih godina, doplovio je zapravo jedan opasan nametnik, azijska strizibuba, i velikom brzinom uništava naša stabla. Zato u Turnju i Svetom Filip Jakovu počinje akcija rušenja ugroženih stabala kako bi se spriječilo njegovo širenje. A sad je vrijeme da mi krenemo u akciju obilaska muzeja antičkog stakla. Obilazak ovog jedinstvenog muzeja u posljednje vrijeme je još zanimljiviji djeci, i to zahvaljujući jednoj posebnoj knjizi, odnosno vodiču. Osmislile su ga Ana Marija Eterović-Borzić i Tamara Kisovar-Ivanda i zato dobile godišnju nagradu Hrvatskog muzejskog društva. Priču ima Ante Kolanović. Evo ga, nagrađeni vodič kroz muzej za djecu. Muzej antičkog stakla smješten je na zadarskim gradskim zidinama u palači koju je u 19. stoljeću izgradila obitelj Kozmačendi. Ona je u njoj živjela određeno vrijeme. Nakon toga palača je imala različite namjene, sve dok se u njoj 2006. nije smjestio muzej u kojem se i ti danas nalaziš. Ovako počinje vodič kroz muzej antičkog stakla za djecu u Zadru. Vodič doista obuhvaća mnoge stvari prilagođene dječjem uzrastu i čini ih vrlo zanimljivima. Primjerice, unutra je i zaštitno lice masa Antonija Gospić. To je ona teta koja od bezlične kvarcne mase izrađuje nevjerojatne staklene figurice. Pa djeca jako vole gledati izradu staklenih predmeta. Jako im je atraktivno, znači evo tu imamo jednu vatru, iz nečeg krutog nastaje nešto posve novo. Kad imam dječju publiku, onda znam ovako raditi nekakve figurice, ribice, ptičice, ili ih pitam što bi oni htjeli vidjeti da ih se izradi. Ribice, one su im najdraže. Kad ih čovjek vidi, bude mu i jasno zašto. I dok Antonija od ničeg pravi nešto, doznajemo da je projekt dječjeg vodiča kroz muzej nastao u suradnji odjela za izobrazbu učitelja i odgajatelja. Osim što ima razne crteže i ovaj, akvarele koje je izradio kolega Robert Maršić, ona je prepuna i zadataka i pitanja i čak priča kroz Zadar. Postoji jedan Felix koji je bio u Zadru u vrijeme antike. Tako da je cijela publikacija vrlo zanimljiva i prati recimo najprije antički Zadar i opće pojmove o antičkom Zadru. Staklo, kako je nastalo, prehrana, trgovina i mnoge druge stvari prevedene na dječji jezik nalaze se u vodiču koji može biti zanimljiv i odraslima. Na primjer meni. Izradu vodiča kroz muzej antičkog stakla i antički Zadar financirao je sam muzej, a naklada je 800 primjeraka. Kako čujemo, vrlo skoro kreću i u drugo izdanje. Evo, bilo je ovo sve od nas za danas. Ugodan vam dan!